Dragi moji, dobrodošli u još jedne trikove petkom. U današnjem videu pogledajte kako očistiti glas papir te kako izbrisati liniju sa drva, na primjer ako ste netočno označili. Za liniju sam koristio običnu stolarsku olovku, mada radi na drugim olovkama. Pa pogledajmo kako očistiti glas papir. Evo, ovo je običan silikon, koriste se za sanitarije, na primjer kad postavljate kadu ili kuhinju. Jeftin je, nije skup, nekih 30 kuna dođe tuba, a zna se dogoditi da se posuši. Pa pogledajmo. Evo kako izgleda glas papir prije. A evo ga i poslije. Kao što vidite, odstranilo je svu boju koja se nakupila na zrncima između glas papira i samim time produžit ćete životni vijek glas papira. Naravno, ovaj trik radi i za tračne brusilice, oscilirajuće i ostale vrste alata koje koriste glas papir. A sad pogledajmo kako briše olovku. Evo, nije savršeno brisao, ali dosta je da ne odrežete tamo gdje ne trebate. Naravno, to ovisi o hrapavosti površine. Ali, eto, još jedna primjena starog osušenog silikona. Hvala što ste gledali ovaj video. Do sljedećeg petka. Pozdrav!